Pozdrav dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan overview na GameHub televiziji. Ovog puta nam je ekipa iz Fanteha poslala svoju periferiju da vidimo kako je gamat s njom. Poslali su nam sve što je potrebno da bi započeli svoju gaming karijeru. Tu mislim na podlogu, miš, tipkovnicu i slušalice. Pa krenimo redom u pregled Fantehove opreme. Fanteh MP903 Agile Space Edition, podloga za miš, veličine 900x300 mm i 3 mm debljine, ulazi u kategoriju najvećih podloga na tržištu. Ispod podloge se nalazi klasični gumirani završetak koji vam neće dopustiti nikakvo klizanje po bilo kakvoj površini stola, dok se na gornjoj strani nalazi površina koja izgleda kao svileni završetak. U sve to navedeno, površina je otporna na vlagu i bilo kakvo slučajno proljevanje vaših napitaka dok ste uz računalo. Rubovi podloge su dodatno zašiveni sa Fanteh logom na gornjoj lijevoj strani, koji je po našem mišljenju taman postavljen kako ne bi bilo ni previše niti premalo dosadno ili naporno za ovakav dizajn podloge. Fanteh u sve ovo navedeno tvrdi kako je maksimalno poboljšano iskustvo za brze pokrete, što je možemo potvrditi. Svaki brži pokret sa mišem je prilično responzivan i možemo reći ugodan, te sigurno nećete imati problema pri bržim video naslovima na ovoj podlozi. Cijena ove podloge je nevjerojatnih 14 eura. Da, dobro ste čuli, 14 eura. Ako nam ne vjerujete, slobodno odite na fanteh.hr i provjerite cijelu ponudu njihovih podloga. Postoje podloge od najmanjih dimenzija poput njihovog malog MP25 Sven modela od 2,70 eura, pa sve do RGB osvjetljene MPR800S Firefly Space Edition podloge od 22 eura. Sigurni smo da ćete pronaći dizajn koji vam se sviđa i model koji odgovara vašim potrebama i budžetu. Sljedeća stvar koju nam je Fanteh ostavio je njihov bežični gaming miš nazvan VGC2 Venom 2 Space Edition. Ovaj miš dolazi u pakiranju sa jamstvenim listom, uputstvom, USB AUC kablom za punjenje te USB receiverom koji mu omogućuje bežični rad. Na mišu se osim takozvanog glavnog lijevog i desnog Huano prekidača za koje Fanteh garantira 20 milijuna klikova, naravno nalazi i scroll kotačić sa gumenim završetkom koji ima u sebi dodatni gum za određenu funkciju za koju ga isprogramirate, te DPI gum koji klikom mijenja DPI postavke od 800 do 2400 DPI-a. Navedeni kotačić nema funkciju lijevog i desnog klika, ali to je ok. Ono što ima su dva dodatna gumba na lijevoj strani koja pod palcem, ako ste dešnjak, odgovaraju dobro, bar za moju ruku i moj stil držanja miša. Kad smo kod držanja, Venom 2 je ergonomski dobro složen te vrlo dobro stoji u ruci. Dimenzije su mu 130 mm dužine, 78 mm širine te 38 mm visine. Napravljen je više za dešnjake, ali samo zbog ta dva gumba sa lijeve strane, koja ako ste ljevak, nećete baš moći pritisnuti sa malim prstom. Ali ako vam ti gumbi nisu bitni, onda ga komotno možete koristiti sa lijevom rukom. Ispod miša se nalazi njihov gamerski senzor po imenu Pixar 3212, prekidač za tri načina rada i utor za wireless receiver. Tri načina rada su sljedeća: Eco, na kojem miš radi bez RGB osvjetljenja zbog uštede energije, te On i Off, koji sami za sebe govore što radi. Što se tiče baterije, tu se radi o bateriji kapaciteta 400 mAh, koja je dovoljna za cjelodnevni rad. I kad vam ponestane baterije, samo ga spojite na USB-C punjenje i možete komotno nastaviti sa radom. Ovaj bijelo-crni, to jest Space Edition miš, kako su ga nazvali, je prilično lijepog izgleda. Ono što ga čini još ljepšim je RGB osvjetljenje koje ima više modova. Miš posjeduje RGB modove koji su programirani sa DPI modom koji koristite. Crveni, plavi, ljubičasti te žuti način osvjetljenja će vam jasno dati do znanja na kojem ste načinu rada. VGC2 Venom 2 Space Edition možete pronaći na Fantehovom web shopu za samo 24 eura. Fanteh.hr ima veliku ponudu gamerskih miševa. Imaju gamerske miševe za čak i manje novaca, kao na primjer Fantehov Cruiser VG11, miš za samo 11 eura ili crni Daredevil od 26,50 eura, pa sve do XD Helios familije koji su ujedno i flagshipovi njihove ponude. Postoje crni i bijeli XD5 od 87,50 eura, kao i XD3, ali nova V2 verzija od također 87,50 eura. Slobodno odite na fanteh.hr jer tamo ćete sigurno pronaći miš koji će vam udovoljiti sve potrebe vezane za gaming i rad na računalu. Sljedeći komad periferije koji imamo na overview je mehanička tipkovnica Fanteh MK853 V2 Max Power Space Edition. Tu se radi o 100% mehaničkoj tipkovnici sa 104 tipke, 12 multimedijskih tipki te gumbom za multimediju i glasnoću u gornjem desnom kutu.
Tipkovnica je teška 1300 grama i dimenzije su joj 436 mm dužine, 220 mm širine i 42 mm visine koja je podesiva kada se tipkovnica podigne na stražnje nogice. Sa tipkovnicom dobijete i naslon za zapešće koje vam prilično pomaže pri dužem korištenju ili pisanju. Njega možete i ne morate koristiti jer je sastavljanje vrlo jednostavno. Sve tipke naravno imaju anti-ghosting značajku. Tipke imaju QWERTY layout i na engleskom su jeziku. Cijela tipkovnica je napravljena od ABS plastike i metala. Svičevi su klasični crveni, što ih čini malo glasnijima, ali je odaziv i osjećaj tipkanja vrlo ugodan. Fantech garantira 50 milijuna klikova na tipkovnici, ali svi znamo da na mehaničkim tipkovnicama klikovi idu i iznad tih brojki. Kapice su napravljene od ABS plastike, koje su prozirne tako da se sav RGB efekt vidi prilično jasno. Osim toga, iz profila se jasno vidi kako su postavljene, pošto su svičevi postavljeni uzdignuto i nisu unutar same baze tipkovnice. Što se tiče RGB osvjetljenja, tu postoje 22 načina rada koja se lagano prebacuju sa tipkom funkcije i print screena. Tipka funkcije vam također služi za podešavanje osvjetljenja, kao i za brzinu. RGB osvjetljenje je prilično impresivno. Vrlo je lijepo riješeno i izgleda super na bijeloj podlozi, te smo prilično sigurni da vam nikada neće dosaditi. Tipkovnica nije bežična, tako da uz nju dobijete pleteni USB kabel dužine 1,8 metara. Sa tom dužinom nećete imati problema biti čak i malo više udaljeni od kućišta. Uz to, kabel je sjajne sive boje koja odlično paše sa podlogom koju smo već pokazali. Postoji verzija sa plavim svičevima, ali za to se obratite Fantechovoj korisničkoj službi na njihovoj službenoj stranici fantech.hr. Također, u Fantechovoj ponudi postoje tri verzije ove tipkovnice. Ova bijela koja je ispred nas, Max Power Black Edition i Max Power Sakura Edition. Sve tri verzije možete provjeriti na njihovom web shopu. Space Edition koji se nalazi ispred nas možete dobiti po cijeni od 56 eura sa svime što smo naveli u ovom videu. Ovo nisu jedine mehaničke tipkovnice koje Fantech ima u svojoj ponudi. Imaju i 75% tipkovnice Max Fit 87 model u crnoj boji po cijeni od 46 eura, kao i verzija u mint zelenoj boji od 62 eura. Ili, ako volite još manje tipkovnice, postoji 60% modeli kao Max Fit 61 od 68 eura u žičanoj i wireless verziji. Nadamo se da smo vam pomogli pri odabiru, a ako nismo, znate gdje trebate ići za još dodatnih informacija. I zadnji komad ovog Fantech gamerskog paketa su njihove VH01 Space Edition Bluetooth slušalice. Radi se o slušalicama koje se osim bežičnog Bluetooth povezivanja mogu povezati i preko 3,5 mm priključka. Slušalice dolaze u paketu sa baršunastom torbicom, uputstvom za korištenje, USB-AUC kablom za punjenje te 3,5 mm pletenim kablom dužine 1,2 m za priključivanje na podržane uređaje. Promjer zvučnika je 40 mm i frekvencijski opseg slušalica je od 20 do 20.000 Hz sa osjetljivošću od 103 decibela. Slušalice također imaju mikrofon koji ima osjetljivost od -42 decibela i posjeduje noise cancelling tehnologiju. Slušalice su teške 252 grama, što ih stavlja negdje u sredinu ponude jer, kao što smo naveli, možete ih koristiti ispred računala kao i za vani za šetnju ili bilo kakvu aktivnost. Imaju kožne jastuke za čašice, kao i za gornji dio krova da ne postanu teške i iritantne za duže nošenje. Slušalice su preklopne i vrlo ugodne za prenositi jer kao takve zauzimaju malo mjesta. Kao što su vrlo ugodne za prenositi, tako nam je bilo iskustvo i za spajanje na ostale uređaje. Preko Bluetootha se spajaju vrlo brzo i jednostavno. Kad se spoji, na mobitelu u opcijama spojenih Bluetooth uređaja vam također piše koliko vam je baterije preostalo. Fantech garantira da imaju 60 sati reprodukcije, kao i 200 sati izdržljivosti u stanju čekanja. Osim informacija na mobitelu, postoji još i mali indikator, a to je LED lampica koji vam pokazuje stanje baterije, te se nalazi odmah pored USB-C i 3,5 mm priključka. Skoro kao i svugdje, prikazuje crvenu, zelenu i plavu boju za određena stanja baterije, kao i povezanost. Kad smo već kod različitih boja, Fantech ima šarenu ponudu slušalica na svom web shopu. Ovaj model slušalica možete kupiti na fantech.hr za 48 eura. Osim ovih Space Edition bijelih, postoje roza Sakura Edition slušalice, crne za 49 ili mint zelene za 50,50 eura. Ako niste fan Bluetooth povezanosti ili već imate takve slušalice za van, Fantech nudi pregršt modela koji su prvenstveno napravljeni za korištenje za računalo.
od na primjer Sniper dvojke koje su 7.1 surround za 29 eura, pa sve do Space Edition Visage dvojki koje imaju prilagodljiv mikrofon kao i cijenu od 16 eura. Moramo naglasiti da postoje Fantehovi stalci za slušalice koji dolaze u dvije boje. Crveni i Sakura Rozi od 10 eura, te crveni sa RGB osvjetljenjem na dnu za 18 eura. I došli smo do kraja ovog Fantech overview. Drago nam je ako smo vam pomogli pri odabiru nekog komada ove periferije od Fantech. Ako nismo, ne sumnjam da smo vas uputili na dobar put da pronađete svoj komad opreme. Na njihovoj službenoj stranici možete pronaći sve što ste vidjeli u ovom videu, kao i ono što smo preporučili. Sretno u odabiru i vidimo se idući put. Lijep pozdrav!